Dugoročno strateško planiranje rezultiralo je uspješno provedenim poslovnim projektom koji može biti oglednim primjerom ulaganja svakom malom poduzetniku. Riječ je o projektu vrijednom 4 milijuna i 466 kuna za koji je iz Europskog fonda za regionalni razvoj klesarski obrt Kamen Plehan povukao 1 milijun i 458 tisuća kuna. Pripremu i provedbu projekta radili su stručnjaci Županijske razvojne agencije CTR. Evo, tvrtka Kamen Plehan je primjer jedne male tradicijske obiteljske tvrtke sa 6 zaposlenika koja je uspjela znači, prijaviti projekt, provesti projekt, privući sredstva u svoje poslovanje i već dugi niz godina oni to rade. Znači, i dok su bili projekti financirani isključivo iz hrvatskog proračuna, oni su bili korisnici tih fondova, isto tako evo, i iz ovih malo zahtjevnijih europskih fondova. I sve pohvale cijelom projektnom timu. Sredstva su iskorištena za nabavku novih strojeva i edukaciju 6 djelatnika zaposlenih u ovom obrtu sa 78-godišnjom obiteljskom tradicijom klesarstva. Ovaj projekat omogućio nam je nabavu 4 nova stroja koja do sada nismo imali. To je visoka tehnologija u obradi kamena koja na prostoru Republike Hrvatske je jako slabo zastupljena, a pogotovo na području naše regije. To su sve CNC strojevi koji su programirani pomoću CAD programa koji, dakle, mogu se programirati pomoću CAM tehnologije. To su nekakve stvari koje još uvijek se učimo i koje će nam trebati neko vrijeme da savladamo, ali donose velike prednosti u poslovanju, donose nam mogućnost izrade novih proizvoda koje do sada nismo bili u mogućnosti izrađivati. Tako da postajemo puno konkurentniji na tržištu, ne samo hrvatskom, nego nam omogućit će nam izlazak na strana tržišta i moći ćemo sudjelovati na projektima. Proizvodi od kamena vrhunske kvalitete novim će proizvodnim procesom ojačati konkurentnost na tržištu cijele Hrvatske, ali i zapadnoeuropskih zemalja.